Prvo ćemo do Čapljine i do njihove udruge pčelara, zanimljivog naziva pčela, koji su jučer imali svoju skupštinu. Danas su ovdje dva člana spomenute udruge. Prvo pozdravljam predsjednika gospodina Slavena Citanovića. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Marko. Pozdrav, hvala vam na pozivu. Pozdrav vama i gledateljima naše TV. Hvala, zadovoljstvo nam je. I gospodin Ivo Matić, također član spomenute udruge, pčelar, maslinar, čovjek koji ljubi sve zdravo. Dobar dan i vam. Pozdrav svima i gledateljima ove TV. Evo ga, jučer je bila skupština. Kažite nam koliko vas je tamo bilo, jesu li to samo bili čapljinski pčelari ili ste imali malo šire društvo, imalo se o čemu razgovarati. Tu je bio i ministar gospodin Donko Jović. Pa da vam kažem, u posljednje vrijeme smo prilično aktivni. Malo nas priroda zadnje dvije godine, kao što ste čuli, meda baš i nema na tržištu. S te strane nismo baš zadovoljni, ali mi radimo ono što je u našoj moći. A Bog što da, mi iskoristimo a ono što nije u našoj moći. Tako da što se tiče organizacijske strane, aktivni smo možda kao nikad do sada. Jučer nas je bilo sigurno na druženju, mislim, skoro stotinu. Bilo je tu naših članova, bilo je čak i dosta novih članova, mladih članova. Postajemo jedna od najmlađih pčelarskih udruga u Hercegovini. Bilo je naših prijatelja, gostiju iz susjednih općina iz cijele Hercegovine, jer volimo se međusobno i družiti, tako da pozivamo jedni druge na naše skupštine i druženja, jer o problematici pčelarstva moramo nekom sinergijom zajednički raditi da bi problematiku nametnuli ovim višim instancama i političkim i onim stručnim, da bi na neki način i naš glas doprao do javnosti, odnosno na mjesta gdje se izrađuju pravilnici, gdje se radi o problematici pčelarstva i gdje se rješavaju pitanja nas, pčelarstva i rada naših članova. Tako je, med je specifičan proizvod. Med dobivate samo od pčela. Ako mislimo na pravi med, u svijetu se rade velika istraživanja, snimaju se dokumentarci, kako se pčele ponašaju, postoje li neke anomalije. Tako da je to jako bitno pitanje, jer med je, osim što ga koristimo ovako kao neku slasticu, također lijek. Znate kako se kaže, med je hrana i lijek. Tako je. Med je samo jedan od proizvoda na bazi pčelarstva, što ono se kaže najrašireniji proizvod, a pčelarski preparati, odnosno proizvodi, ako krenemo od propolisa, od polenovog praha, od matične mliječi, pa čak u posljednje vrijeme i pčelinji otrov koristi se u kozmetici, čak za proizvodnju žene ukrašavaju svoja lica botoksom od pčelinjeg otrova. Tako da široka je primjena i sve su ti gotovi proizvodi od pčele i na bazi pčele su mnogo skuplji od samog meda. Tako kao kažemo, med je kao kad sječeš šumu pa prodaješ balvan, a ovi gotovi proizvodi su ipak onaj lijepi namještaj. Jasne. Ako ćemo slikovito govoriti. Ali evo što se tiče tehnike, kolega Ivo, uzimam za pravo sebi reći, on je malo iskusniji i bolji što se tiče tehnologije samog pčelarstva, pa bi po tom pitanju njemu dao riječ. Obraćamo se gospodinu Matiću. Malo prije ste nam dali jedan dobar savjet za imunitet, pa ne bih ja baš htio da to ostane samo između nas ovdje, kažite i našem gledateljstvu. Pa ima tu više onaj preparata za imunitet. Matična mliječ je normalno na prvom mjestu. Da, matična mliječ je jedan od najboljih preparata općenito. Rabi matična mliječ jer nema interesa ako naprimjer na zapadu ili u Americi. Uh-huh. U nas je slabije to zastupljenost. Ali ima i propolis koji je strašno dobar za imunitet. Ko uzima propolis ne može dobiti gripu nikako ni temperaturu za vrijeme zime. Onaj, taj propolis se mora koristiti u tekućem stanju. Pravi se preparat sa medicinskim alkoholom, a još je bolje ako se on samelje pa se on prirodno umiksa u kristalizirani med i tako se uzima. Onaj, to je strašno dobro za imunitet. Onda je dobar je i džumbir sa medom i to dobro za imunitet. Tako je, poznati lijek. Vosak, također jedan iskoristiv proizvod. Što se radi s voskom? Vosak je najpotrebniji nam u košnici. I to ekstra djevičanski vosak. Od voska nam zavisi kakve su nam pčele. Uh-huh. A vosak sad mnogo koriste u kozmetici za mnoge razne kreme i preparate.
Da. Još jedna specifičnost. Meda, kazali ste, to je proizvod. Ako ga kojim slučajima, da se to rijetko događa, ne prodate jedne sezone, on nema rok trajanja. Ako je pravi med, vi ga možete prodati druge, treće i tako dalje. Zbog čega je zadnje dvije godine, je li to zbog ekstremnih vremenskih prilika, suše i tako dalje, niža proizvodnja meda, a samim time i velika potražnja? Znate, ljudi na sve strane kažu gdje mogu kupiti domaćega meda. Ja to pitanje čujem bar jednom tjedno. Pa evo, kad smo već kod samog plasmana domaćeg meda, domaći med je najbolje uzimati od čovjeka kojega poznajete, pčelara. Uh-huh. Znači, ako čovjeka poznate, znate da je on pčelar, da proizvodi domaći proizvod, onda je najbolje na kućnoj prodaji. Zapad se sve više vraća na domaće, na kućnu prodaju i osobno. I od same riječi, i od same promidžbe samog proizvoda. A što se tiče toga, već smo malo dotakli se nestalnih vremenskih prilika od proljeća lanske godine, preklanske. Nikako nismo imali ono lijepo vrijeme u kontinuitetu. Dolazi nam kišni period, pa bura, pa sve to utječe i na prirodu. Pa onda dođu dugi sušni periodi, sve to utječe i na vegetaciju. I tako da sve su paše škrtije i škrtije naše pčelinje. Tako da imamo veliki problem kako i naša društva, naše pčelinje zajednice održati u jednoj dobroj kondiciji. Zbog čega su paše sve škrtije? Je li to zbog toga što danas nemamo toliko stoke kao prije, pa zarasta možda u neki korov ili neki drugi razlog u pitanju? Pa to je jedno veoma dobro pitanje, Marko, koje ste postavili. U ovim našim hercegovačkim terenima, brdskim, nekada teško se je moglo dogoditi da smrekovina prevlada i da zaraste, jer su hodale su pastiri sa stotinama i tisućama svojih ovaca koji su gnojili. Recimo, bila su veoma bogate paše kadulje kud je prolazila ta stoka i gnojene su te paše od prirodnim njihovim, znači, tako da je to bilo. Sad je sve zaraslo, nema više ni stoke, a sve je to jedna lijepa simbioza. U simbiozi sve funkcionira. Sve funkcionira. Da, priroda ovako, je to davno riješila. Ovako samo požar rješava, nestane problema za jednu godinu, dvije, ali požar je veliko i zlo. Gospodine Matiću, kako je zdravstveno stanje pčela danas? Ima li problema po tome pitanju? Pratio sam neke priče, u Americi su bili kao postoji par vrsta pčela, pa afrička pčela koja je agresivna, sada se pokazala kao otporna na neke bolesti. Kako je stanje ovdje kod nas? Pa kod nas je, slabo smo upoznati s tim vrstama. Pa nam kod nas je zadovoljavajuće stanje, jer imali smo, evo, baš prošlu godinu analizu, svi smo morali dati na analizu pčele. I prošli su rezultati dobro što se tiče toga. A sve nam to zavisi od kakav je vosak u košnici. Najviše od voska zavisi kako je zdravost pčela. U Americi što ima je ta agresivna pčela, ona je opasna za ljude i zato je ljudi izbjegavaju. To je afrička pčela koju su oni uvezli u Ameriku. I ona napada ove naše zajednice, čak izgoni iz košnice, ona se nastanjuje tu u košnicu. Ona je otporna na sve bolesti i donosi 5 puta više meda od naše pčele, ali je opasna za ljude, ne smije ujesti čovjeka puno tih pčela. A ne da se pripitomiti. Da. Dobro, idemo mi sada na jedan kratki predah pa ćemo se vratiti ovoj temi. A vraćamo se današnjoj temi. Tema je med, pčele. S nama su u gostima čapinski pčelari. Još ćemo se malo, gospodine Matiću, nadovezati na onu temu malo prije. Potražnja za medom je uvijek velika. To je proizvod koji se stalno traži. A kažite nam, što su prinosi nešto niže? Nismo to dovoljno ljudima pojasnili. Pa prinosi su broj jedan niži zbog ekstremnih vrućina i zbog mijenjanja naglo klime. Naprimjer, u nas u Hercegovini naš je problem najviše bura. Da nema bure, bilo bi meda u izobilju. Ta bura suši u cvijetu nektar i pčele ne mogu doći do nektara. Broj 1, a broj 2 je velike su ekstremne vrućine, naprimjer kao prošla godina. Tako da kad nema kiša, nema... Ako nema onog pravog proljeća, lijepog... Nema pravog proljeća, nema kiša, nema onaj ni meda. A mi, inače, med je, kaže se, na točkovima. Mi svi selimo pčele. Pa nas je potrefilo prošla godina i u Bosni da je bilo ekstremno vruće ko nikada. I bila je slaba.
I tako su nam se svezale dvije godine. A valjda će Bog ove godine dati malo bolje. Nadamo se, nadamo se. Još mali osvrt na Skupštinu. Kazali ste da možda treba neka bolja zakonska regulativa. Znamo da se gospodin Jović, ministar, trudi. Potom je pitanje nešto pokrenuti. Da, bilo kakvih možda obećanja. Mogu vam reći, pogotovo proteklu godinu, da imamo izuzetno kvalitetnu suradnju sa Županijskim ministarstvom poljoprivrede na čelu sa gospodinom Jovićem. Uspjeli smo prvi puta osigurati da nam se osiguraju poticaje županijskoj razini. Malo ti recimo, uspjelo se na neki način, čak evo naša udruga je uspjela i aplicirati, upravo pričali smo malo o vosku, uspjeli smo aplicirati jedan projekt USAID Sweden Pharma 2, naša je udruga bila, ali smo morali pronaći partnere. Uspjeli smo u našoj općini s načelnikom našim Čapine, gospodinom Smiljanom Vidićem i sa županijskim ministrom Jovićem pronaći u njima partnere, jer smo jedan dio sredstava morali pronaći iz vlastitih izvora da bi mogli aplicirati na ovaj projekt, da bismo dobili ovaj stroj za proizvodnju voska koji košta dosta. Znači, cjelokupan projekt je u vrijednosti 125.000 njemačkih maraka, tako da je to za jednu udrugu vrlo značajan projekt. Mi se nadamo da ćemo radom, odnosno puštanjem u pogon tog stroja, olakšati i povećati kvalitetu kako nama, tako našim pčelarima, i ne mislimo stati samo da to bude za našu udrugu, već i za maltene cijelu Hercegovinu, čak i dio Dalmacije našim kolegama i prijateljima, jer ne možemo se ograničavati niti bilo što. Da, samo, mislim, vidjeli smo ova godina da mi jedni drugima nismo konkurencija. Bitno je, znači, proizvod naš ne propada i tako da svi ćemo prodati, samo daj Bože da ima i da se radi. Što kvalitetnije, što bolje. Da se zna što je unutra. Tako je. Da li ovakav ili onakav med. Još par sitnica. Evo, možemo još malo, recimo, budući da se organiziramo, družimo se, kao što sam vam rekao, formirali smo i taj Županijski pčelarski savez. Gospodin Boras Kvesić iz Mostara je predsjednik našeg Županijskog saveza. Borimo se da se nametnemo i federalnom ministru poljoprivrede kao legitimni partneri na izradi pravilnika, na borbu za dodjeljivanje pčelarskih poticaja, jer to nama pripada. Treba da se sredstva troše transparentno i mi se želimo uključiti na izradu pravilnika, pogotovo seleći pčelari imaju velikih problema kada psele svoje pčele na druge terene, kada nije regulativa usklađena, kad znači nisu donješeni pravilnici na nivou federacije, onda već lokalni šerifi rade svoju igru i onda smo tu u velikim problemima, naši pčelari, gdje mi moramo tražiti nekih rješenja, ali kad se zakonski nešto uskladi, onda je svima mnogo lakše. I tako želimo, znači, i kroz taj Federalni savez pčelarstva, svi županijski savezi, nametnuti se tom ministru federalnom kao partneri i da radimo na kvaliteti pčelarstva, da dižemo razinu. Evo, svi međusobno komunicirate, ma ne možemo baš posebno ni izdvojiti neki kraj Hercegovine, svugdje se mogu pčele uzgajati, ako ne ide negdje na livadu, ide negdje na možda određeno drveće. Imate li u vašoj udruzi mlađe ekipe? Ja sam čitao nedavno članak, mislim da je to bila stranica od Radija Čapljine, o Šimi Miličeviću, kažu zvani doktor, najstariji čapinski pčelar. Ne znam točno o kome se radi, a vi sigurno znate kakva su godišta u vašoj udruzi, ko se sve usudi baviti pčelama. Eto, igrom slučaja, taj Šime Miličević, svako jutro su mi nas 10 pčelara na kavi. I on je u našem društvu. I on jesu od najstarijih pčelara, ali imamo mi dosta i mladih pčelara koji su počeli, pa i mi podučavamo. Lijepo. Da. Gospodo, mi ćemo nekom drugom prigodom doći do vas na teren i šire razgovarati o ovome. Ja mogu samo zahvaliti na gostovanju i još više zahvaliti na ovim darovima što ste ovdje donijeli. Tegla meda nije mala stvar u današnje vrijeme, tako da veliko hvala i sretno u vašem budućem radu. Hvala vama, Marko, i pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima.